Kakve priče? Zvijezdi. A šta je o zvijezdama? Pričaju ovako zvijezde. I zvijezde pričaju. A šta rade jastuci? Igraju se. A čega se igraju? Kauča. Kauča. Jel te čuvaju dok spavaš? Je. Kako te čuvaju? Lijepo. Kako? Ja na njima spavam, a oni mene čuvaju. Šta još? A i oni spavaju. I jastuci spavaju. Je. I čemu ti pričaju? Pričaju mi priče. Kakve priče? A zvijezde. O zvijezdama priče? Je. A koja je to priča o zvijezdama? Da blista zvijezda tamo od dole. Aha, od dore zvijezda blista. Je, blista. Zvijezda nevera. To baba od mene naučila da je zvijezda nevera. Venera. Venera je Venera.